Ljiljana Popovački-Račić napustila HDZ. Oporba dobila podršku za rušenje odluke o naplati parkiranja. Za to vrijeme Željko Turk u Briselu raspravlja o kohezijskoj politici na Europskom odboru regija. Pale prve pahulje snijega, pravi posao za zimsku službu tek idućeg tjedna. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. HDZ i partneri su vjerojatno izgubili većinu u Zaprešićkom gradskom vijeću. Njihova, sada već bivša članica, Ljiljana Popovački-Račić, jučer je uputila pismo gradonačelniku Željku Turku, u kojem je objasnila razlog napuštanja stranke. Odluku je, kako kaže, donijela nakon brojnih prigovora građana koji su se odnosili na odnos gradskih vlasti prema njima, a sve je kulminiralo uvođenjem naplate parkiranja s kojom se također ne slaže. Prilikom mojeg pristupanja u članstvo HDZ-a smatrala sam i razumjela kako svaka politička stranka treba do neke mjere uvažavati individualnost i autonomiju razmišljanja pojedinog člana stranke, te u cilju donošenja kvalitetnih odluka i svako pojedino razmišljanje implementirati u zajedničku odluku. Mi članovi stranke smo ti koji to isto činimo sa svojim sugrađanima, te bi na tim temeljima trebala funkcionirati lokalna samouprava, koja mora biti servis građanima. Izjavu gospođice Račić i gradonačelnika Turka danas nismo mogli dobiti. Ali su trenutnu situaciju u gradskom vijeću komentirali šef oporbe Daniel Sajić i HDZ-ov partner iz stranke Milan Bandić 365 Josip Držajić. Možda je kolegica ova koja je dugo već, koliko sam pročitao u stranci, izgubila ovu strpljivost neku svoju. Ona zna razlog, ja još ne znam to. A znate kako ja uvijek volim reći, dakle, moraš vjerovati u sebe, moraš biti strpljiv, ali ne trebaš niti odustajati nikada. Pa ja ne znam da li će pregovori trajati. Po mojim saznanjima mislim da su svi pregovori završeni, ona je nezavisna vijećnica. Što će se dogoditi u nekakvoj bliskoj budućnosti, ne znam, nisam prorok, ali znam da će konačno sada politika u Zaprešiću imati demokraciju. Zaprešić je do sada bio uzoritac, sredina po pitanju jedne tolerancije, uvijek, bez obzira ko je bio vladajući, ko oporbeni, i mislim da je grad Zagreb i grad Zaprešić išao zato ipak jednim razvom, u jednom pravcu dobrom. Mi ne idemo na rušenje predsjednika gradskog vijeća jer nema smisla, mi ćemo kroz demokratsku proceduru u gradskom vijeću, gdje sad se više neće glasati po defaultu kako je neko od ozgora diktirao, nego će se glasati po vlastitoj savjesti, pokušati utjecati da se sve dobre odluke u Zaprešiću provedu, kako proračun, tako i sve ostale odluke koje se tiču građana grada Zaprešića. No, ukoliko nećemo prihvatiti prijedloge, oni koji su dobili pravo da ih daju, dakle onaj koji je osvojio vlast, on ima tu i obvezu, ako nećemo i nikada ništa prihvatiti, ako ćemo odmah bojkotirati nešto, onda ćemo zapravo imati jako usporen, slab ili nikakvi razvoj, razvitak i nekakva poboljšanja. I danas je trebala biti donesena odluka o datumu početka referenduma, međutim zbog novo nastale situacije odbor će i dalje nastaviti raditi, ali danas se neće donositi datum raspisivanja referenduma, nego se čeka zadnje iduće gradsko vijeće koje bi trebalo biti najkasnije do 25.2. i nakon toga kada mi izglasamo tamo ukidanje naplate parkinga u Zaprešiću, referendum neće biti ni potreban. Za vrijeme dok je kulminirala situacija oko gradskog vijeća, Željko Turk bio je u Briselu na plenarnom zasjedanju odbora regija. Raspravljalo se o kohezijskoj politici i politici mobilnosti, a lokalni i regionalni zastupnici su se zalagali za snažnu kohezijsku politiku i nakon 2020. godine, jer postoji mogućnost da se sredstva namijenjena kohezijskoj politici preusmjere negdje drugdje. Zahvaljujući kohezijskoj politici, Europska unija će u razdoblju od 2014. do 2020. uložiti otprilike 350 milijardi eura, gotovo 1/3 svog proračuna, u smanjenje razlika i podržavanje održivog razvoja u svim svojim regijama. No uslijed Brexita postoji opasnost preusmjeravanja sredstava na druge ključne prioritete, odnosno da se sredstva namijenjena kohezijskoj politici u proračunu Europske unije za razdoblje nakon 2020. smanje.
Činjenica je da Europa gospodarski raste i razvija se, ali isto tako je činjenica da sve države unutar same Europe ne razvijaju se na isti način i istom brzinom. Zato mislim da je jako važno nastaviti sa kohezijskom politikom, zato je jako važno i nakon procesa Brexita zadržati puno novaca kojim će se kohezijska politika financirati, kako bi se upravo zemlje članice koje se toliko brzo ne razvijaju mogli zadovoljiti svoje potrebe, potrebe svojih građana, ali i potaknuti lokalnu ekonomiju. Održiv gospodarski i poljoprivredni razvoj, sve su to prioriteti lokalnih i regionalnih vlasti, čiji su predstavnici zatražili da zbog Brexita ne dođe do smanjenja sredstava za kohezijske i poljoprivredne politike Europske unije. Da bi Europska unija bila jača prema vani, jasna je i potrebita nužna suradnja i zajedništvo, partnerstvo kako lokalne i regionalne samouprave sa državom, tako i u okviru Europske unije. Jasno sam podcrtao da 60 do 70% svih provedbenih politika Europske unije upravo prolazi kroz regije, općine i županije i upravo to jedinstvo i zajedništvo nužan je preduvjet daljnjeg razvoja čitave Europe. Jasno u tom segmentu Hrvatske, posebno apostrofirajući na ravnomjeran razvoj svih dijelova Hrvatske, kako one urbane i ruralne, a isto tako ravnomjerni razvoj čitave Europe. Europski odbor regija pozvao je stoga da idući višegodišnji financijski okvir, kojim će se utvrditi godišnje gornje granice rashoda za sve politike EU-a nakon 2020. bude širi i bolje osmišljen. Pale su prve pahulje snijega ove godine. I dok je u urbanim područjima bijeli pokrivač daleko od formiranja, u okolnim mjestima potrebna je reakcija zimske službe. Provjerili smo koliko su spremni i koliko ih posla očekuje u tjednu koji dolazi. Snježni pokrivač stigao je i u Zaprešić. Ekipe zimske službe već su na terenu. Razloga za brigu, govore, nema. Svih 16 ekipa je spremno. Glavni dežurni je na terenu i prati situaciju. Okolna područja već posipavamo i čistimo, obzirom da je tamo više napadalo snijega nego što ima tu trenutno u Zaprešiću. Trenutno imamo na stanju 200 tona sipine i 250 tona soli, što je dovoljno da nas ne može ništa iznenaditi u ovom trenutku. Snijega bi moglo biti i sutra, a očekuje se i poledica zbog temperatura koja će se kretati od minus 2 do 3. A očekuje se do nekakvih maksimalno 5 cm, ali obzirom da je bilo toplo i ceste su tople, ne bi se trebalo ništa primati. Tako da u principu treba se samo plašiti, hladnoće da to ne smrzne. Usprkos tog razloga ćemo posipati prometnice da ne bi došlo do zaleđivanja. Sve vozače pozivamo na povećan oprez te obavezno korištenje zimske opreme. U organizaciji Ogranka Matice Hrvatske u Samoboru organizirana je večer domaće riči. Dr. Filip Galović govori o važnosti domaće riječi i dijalektalnoj književnosti, a Michael i Rebecca Hitn okupljene su oduševili glazbenim točkama. Prekrasno kajkavsko narječje još jednom je u poetskom obliku zaživjelo u gradskoj knjižnici Samobor. Naime, članovi Matice Hrvatske organizirali su večer domaće riči, a s nama su podijelili zašto vole pisati baš na ovom dijalektu. Pišem manje više na kajkavskom, mada pišem i na drugim svim narječjima, ali kajkavski me posebno veseli jer kod nas se prije tako govorilo, ne? A hoću reći da svako selo ima svoje narječje, svoj naglasak, tako da vi kad slušate, ja sam s dečkim ono kad sam rekla da su rubače na grozane, da je na šito neke, oni to nisu, morali smo o tome raspravljati. Iz kajkavskog sam područja, mama mi je tu od Samobora, a tata mi je Zagorec i tak sam ja po njima pobrala i nekak mi sad sve više ide to kajkavsko van. Za samu je maticu iznimno važno promicanje domaće riječi i dijalektalne književnosti. Pa to je jako važno, kad prevodite na engleski Matica Hrvatska, onda je to uvijek ima ovu konotaciju heritage, neko nasljeđe, neko nešto što se vuče, nešto što je dio tradicije, obično tradicija ide do tradare, ono što se prenosi, što vrijedi prenijeti dalje sljedećim generacijama i mislim da imamo jednu dužnost da nešto prenesemo ono što smo primili generacijama koje dolaze iza nas. Više o ovoj večeri posvećenoj domaćoj riči saznajte u Kulturami.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u ponedjeljak u 17.30, a do tada ugodan vikend i doviđenja.